Šeremetu za koga sam imao ovako mali prilog u drugom dijelu knjige gdje se on predstavlja sa motivom svog performansa koji je na naslovnoj stranici, a ja sam napisao ono što zapravo su ovi autori radili uz pjesme svog izbora. Ovo smo ili oni su izabrali Ivu Šeremeta, a jedini prilog te naravi u knjizi nije njihov, nego moj. O Ivi Šeremetu se može naravno mnogo govoriti i treba, ali sasvim kratko. I prije nego što pojasnim na šta mislim kad to govorim i kad pročitam što sam napisao, molim vas samo da jednu stvar stavim kao jedan predgovor. Dakle, to nije ništa novo i nepoznato. U teoriji i kritici kaže se ovako: ono što je danas tradicija, jučer je bila kultura, a prekjučer umjetnost. I obratno, ono što je danas umjetnost, sutra će biti kultura, a preksutra će biti tradicija. Ovdje se puno govori o tradiciji, svaka čast tradiciji i svaka čast čuvarima tradicije, ali ja smatram da tradiciju treba i stvarati. Ivo Šeremet je umjetnik koji stvara, on je danas umjetnik, ono što stvara je umjetnost, sutra će biti kultura, a preksutra tradicija. To jednostavno nije nikakav nasilni kompliment. To je jednostavno redoslijed stvari kakve jesu i kakve trebaju biti. Ivo Šeremet je pomalo neobičan umjetnik. Nekad davno njegova se umjetnost zvala multimedijska. Danas je on medijalni umjetnik, ali to ne znači da je Ivo Šeremet umjetnik medijski beskućnik, da on nema svoje mjesto. Naprotiv, gdje god je njegovo djelo, od slike, od performansa, od govornog performansa, od njegovog tijela, od njegovog mišljenja, sve što on radi i napravi jest umjetnost i ona vrsta umjetnosti koja ima svoj naziv, ima svoju adresu i ima svoj kućni broj. Uskoro će izaći njegova monografija, dugo čekana. Toliko, dopustite samo kratko da pročitam što sam napisao. Dakle, o performansu, odnosno fotografiji koja je ugrađena u ovu knjigu kao izbor poezije ili poetika. Ivo Šeremet, slavonsko-brodski medijalni umjetnik. Umjetnik mnogih medijskih prostora i izraza kojima udomljuje svoj umjetnički stav, pogled, svoj duh, svoju dušu. Prostor je to mnogih prostora u vremenu jednog i njegovog svijeta, u kome se pretače, prelama i uslojava Šeremet umjetnik i čovjek. Horizont njegovog duha i duše nema crtu razgraničenja. Ta je crta nekada bila tvrđava, prva crta njegove esencijalne i egzistencijalne obrane. Ona je pala u polaganoj predaji, satrta od ljudi i ne ljudi, stvorivši umjetnika u kojem živi čovjek, duše poput čipke ili paukove mreže, satkane od gusto sivih niti krhke osjetilnosti, beskrajno velikodušan u sivilu svoje malodušnosti i rezignacije. Duboko u zemlji, ispred urušene tvrđave, kao daleke i davne crte horizonta, između neba i zemlje, puše u nebeski balon svoje uzemljeno tijelo kao svoju dušu. Slika tog performansa prizor je toga stanja stvari sa ovim umjetnikom. Dugo vremena u evropskoj ili u hrvatskoj kulturi da je taj tekst Mediterana nešto što je opisivo, a da neki drugi tekstovi zapravo nestaju, mogli bismo reći, negdje u zraku ili negdje ispod zemlje. Zapravo ovakvim projektima pokazuje da i ova naša zajednica itekako ima što strukturirati, ima svoju hijerarhiju, ima u onom smislu u kojem i Kusi govori tradiciju. Naime, tradiciju ne kao arhiviranje i prašinu, nego onaj dio teksta koji se neposredno tiče našega života. Vi koji ste ovdje prisutni možete reći možda govoriš o svojoj uvrštenoj pjesmi, ne, nego sreća je sa ovakvim velikim poslovima i projektima da nisu završeni i da smo mi koji sada tu sjedimo obuhvaćeni i nekom sretnijom budućnošću. Hoću reći, za pisce koji možda i ne pročitaju sve tekstove koji pripadaju njihovom kanonu ili njihovoj tradiciji, utješno je da taj učinjeni posao pisanja zapravo djeluje na njihov jezik, na njihovu maštu, čak i kada oni toga nisu svjesni.
Pa kako su mi rekli da je veći dio vas ovdje sa Učiteljske akademije, dakle zajedno s vama vjerujem da dijelim zahvalnost onome poslu koji je jednim dijelom počeo sa Vladimirom Remom, koji se danas predstavlja sa knjigama Sanje Jukić i Gorana Rema, da zapravo ti poslovi, ti tekstovi u ovom trenutku ovako strukturirani, koji su okrenuti prema dijalogu, koji su okrenuti prema budućnosti i vaš tekst vašega života, vašega posla, koji ćete danas ili već sutra raditi, zapravo će učiniti pristupačnijim i lakšim. Tako da, evo, ja se zahvaljujem na uvrštavanju, na današnjem sudjelovanju, a vjerujem da to je nekoj zajedničkoj diobi zadovoljstva, sudjelujete i vi. Vjetrovi lutaju pustim ulicama, raspleti svoje crne kose, sanjaj pticu u letu, ne plači što više nema zvijezda. Nasmi se toplo jesenjoj rijeci, rijeka je osamljena, ne grle je više sunčevi poljubci, a ti si nezaboravna. Dok vjetrovi lutaju pustim ulicama, raspleti svoje crne kose, sanjaj trešnje u cvaku,